U današnjem videu ćemo pogledati kako će Dinamo i Hajduk izgledat kroz 10 sezona. Prvo ćemo ekipama pogledati sastave i onda ćemo simulirati 10 sezona. I također ćemo pratiti koliko su oni osvojili trofeja. I na brzaka jedna napomena, razvalite to subscribe dugme i ostavite like. Prvo ćemo baciti oko na ekipu Dinama, izgledaju jako dobro, u napadu im se nalazi Špikić, Petković i Kaneko, onda vezni red Baturina, Ljubićić, Mišić i u obrani im se nalaze Perković, Šutalo, Perić, Ristovski i na golu je Nevistić. Na klupi imaju još par dobrih igrača, Koštekoljenović, Hođa, Bulat i Vidović. Što se tiče talenta u ovoj ekipi, bome ih ima, imamo ovdje Mauro Perkovića koji ima 20 godina, onda Marka Bulata, pa Martina Baturinu, Petra Sučića, Gabriel Vidovića koji je imao jako dobar početak sezone, ali je malo opu formi, onda imamo još Gabriel Rukavinu i Sandra Kulenovića. I ostalo nam je da pogledamo ekipu Hajduka, oni isto izgledaju jako dobro, imaju u napadu jednog jedinog Marka Livaju, na krilu je Ben Raoul, onda Sahiti, vezni red Krovinović, Odžidjao Poje i Pukštas, obrana im je Dijalo, Kuremović, Šarlija i Mufi i na golu je Lučić. Klupa im je nešto malo slabija nego Dinama, imaju Tučujića, Dajaku, Žapera, Brajkovića, Sigura, Eleza i Meljnjaka. A u ekipi Hajduka isto imamo jako puno talenta, imamo talentiranog golmana Bornu Buljana, onda ljevi bek Šimun Hrgović, jedan veliki talent koji može igrati i u obrani i u veznom redu, to je Niko Sigur, još jedan veliki talent Roka Spukšta, i još imaju Roka Brajkovića i Filipa Čujića. I da, kako bi ovo bilo što više zanimljivo, ja sam stavio Dinamo i Hajduk u Championship, tako da bi se oni kroz par sezona trebali lagano popesti u Premier ligu. Napravili smo analizu timova, tako da se sada bacamo u simulaciju ove prve sezone. Stigli smo do kraja prve sezone, pa da vidimo šta su Dinamo i Hajduk napravili u Championshipu. Jako loša situacija za Dinamo. Završili su 7. i nisu se uspjeli kvalificirati za te playoffove, dok i Hajduk završio 4. Evo nam druge sezone i ljudi moji, pogledajte, Hajduk se nalazi u Premier ligi, tako da su oni prošli te kvalifikacije. Ovo će sad biti zanimljivo vidjeti kako će se oni snaći u Premier ligi, dok će se Dinamo i dalje boriti za te playoffove, tako da ništa, bacamo se u simulaciju druge sezone. Završila nam se druga sezona i to je to, Dinamo odlazi napokon u Premier ligu. Nisu uspjeli osvojiti Championship, ali najbitnije da su se oni promotali. I da vidimo Hajduka u Premier ligi, oni se nažalost ponovno vraćaju u Championship. Hajduk se baš i nije proslavio u Premier ligi, tako da ćemo vidjeti kakva će situacija biti sa Dinamom sljedeće sezone. Završila nam se treća sezona i da vidimo Premier ligu, i da, očekivano, Dinamo se vraća u Championship i bili su gori od Hajduka. Hajduk je bio 19. ako me pamćenje dobro služi, a Dinamo je 20. završio, ali su zato i Hajduk bome srozo, završili su 7. u Championshipu. I Hajduk i Dinamo te sljedeće sezone opet zajedno igrati u Championshipu. U četvrtoj sezoni Hajduk je izborio promocije, ali gdje je Dinamo? Dinamo je pao na 15. poziciju. Došli smo do 5. sezone u kojoj ćemo pogledati kako Dinamo i Hajduk izgledaju, ali prije toga moramo vidjeti kako su se oni pokazali. Ok, Hajduk se nije promovuto u Premier ligu, ostali su u Championshipu. Vidimo da se Dinamo popeo na 6. poziciju, tako da su se malo probudili. A sada vidimo kako ove naše ekipe izgledaju. Pa da mi prvo pogledamo ekipu Dinama. Odmah vidim puno promjena. Nema nam Petkovića, nema nam Baturine, nema nam Perkovića, ali realno ekipa uopće ne izgleda toliko loše. Ja sam mislio da je ovo baš ono kriminalno. Imao jako dobar napadač, 78 overall, vezni red Bulat, Ljubićić i Sučić, Špikić na ljevom krilu i dalje, onda Hođa na desnom, obrana Mihaličenko, Šutalo, Benet i Benita i na golu je i dalje Nevistić. Na klupima je dosta novih igrača, ko što je ovaj Kraft, onda neki George Hernandez, a sada da vidimo kako nam izgleda Hajduk. A bome nam se i Hajduk dosta promijenio. Nažalost, jedan jedini Marko Livaja se više ne nalazi u Hajduku. Na ljevom krilu im je dalje Ben Raoul, napadači mi neki Tebili, desno krilo Julio, vezni red im se totalno izmiješao, Mulins, Žaper i neki Klein, ne znam ovo ni izgovoriti. I da vidimo obranu Dijalo, Uremović, Šarlja i Mufi, a na golu nam je Borna Buljan. Rekao sam za njega da je baš talentiran golman i bome se to pokazalo, a klupa im se baš nije nešto previše promijenila. Tako da ne znam, i Dinamo i Hajduk mi slično izgledaju i za sad nisu osvojili niti jedan trofej, ali još nam je ostalo 5 sezona, tako da još ima vremena da se neke stvari promijene. U 6. sezoni, ljudi moji, Hajduk je završio 17. i da ne vidim Dinamo u Championshipu, tako da ja mislim da su oni u Premier ligi. Realno bolje da uopće nisu odlazili u Premier ligu, pošto će se opet sljedeće sezone vratiti u Championship. Kraj 7. sezone Dinamo je završio 6. u Championshipu, dok se Hajduk popeo na 11. poziciju. U ovoj 8. sezoni Dinamo je završio 3. dok je Hajduk završio 7. Nikako da se ove dvije ekipe više promovite za tu Premier ligu i da pokušaju barem nešto napraviti. Ništa, ostale su nam još 2 sezone, tako da vidjet ćemo da li će se nešto promijeniti, ali jako teško. 9. sezona i ništa se apsolutno nije promijenilo. Dinamo je na 5. dok je Hajduk na 8. poziciji. I hvala dragome Bogu, došli smo napokon do kraja 10. sezone. Da više ne moram gledati ovo teško šamaranje Hajduka i Dinama. I da, Dinamo je bio 3. dok je Hajduk bio 9. u ovoj predivnoj zadnjoj 10. sezoni. Ništa ljudi, preostaje nam samo još da pogledamo kako izgledaju naše ekipe. Pa da pogledamo ekipu Dinama. Ok, napadač je ostao isti, ljevo krilo se promijenilo, tu je došao neki Avilja, onda na desno krilo je došao neki Jo-Jo, vezni red je ostao isti, dok im se obrana dosta promijenila. Na ljevom boku je Valje, štoper Alvarez i Adam, i na desnom krilu je Benita, i novi golman Dinama je neki Giraldo. Klupa im se totalno promijenila, imaju te neke igrače iz mlade akademije, pretpostavljam, ali ostao je ovaj Hernandez, njega se sjećam. Još da bacimo oko na Hajduk, i kod njih vidimo dosta promjena, da Jako je na ljevom krilu, Tebil je i dalje njihov napadač, onda ovaj neki Fornalščik, vezni red im se opet dosta promijenio, imaju Ramireza, Žapera i Falknera, a u obrani imaju Tapiju, Alisona, Kovačevića, Al-Ajerija, i na golu im se dalje nalazi Buljan. A klupa im je isto prepuna ovih igrača iz mlade akademije. Iskreno ljudi moji, od Dinama i Hajduka sam 10 puta više očekivao. Kroz ovih 10 sezona oni nisu uspjeli svojiti niti jedan trofej. Dinamo je bio bolji od Hajduka, više puta su bili u Premier ligi i bili su puno bolji u Championshipu. Sad baš razmišljam, možda sam pogriješio zato što sam ih stavio u Premier ligu. Mislio sam da će to biti dobra ideja, ali zapravo je bilo totalno suprotno. Ovih 10 sezona je bilo teško gaženje Dinama i Hajduka od strane velikih timova. To je doslovno bilo ko da stavite slona da se bori protiv mrava. Znači ono, slon će ga samo zgazit i to je to. Tako je bilo i ovdje. Tako da ništa ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio, a mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada od mene imate jedan veliki pozdrav.